Ovako se kupa zvezdan slavnić debutantne scene zapanjile gledaoce, oce. Anđela mu pomogla u ovome, a komentari samo pljušte, ovaj čovjek ima strah od vode. Zadrugarka latila vlažnih maramica i prironila na kupanje svog dragog. Jedna od glavnih tema javnosti od početka šeste sezone realitija Zadruga bila je upitna higijena zvezdana Slavnića, koji se, sudeći po komentarima vernih gledalaca, uopšte ne kupa, te svoju čistoću održava samo vlažnim maramicama. Tome svedoče i šokantne scene iz izolacije u kojoj Slavnić boravi sa svojom ljubavnicom, crnogorkom Anđelom Đuričić. Naime, Zvezdan se skinuo u donji veši i seo na krevet kao malo dete, dok se kontroverzna zadrugarka latila vlažnih maramica i prironila na kupanje svog dragog. Đuričićeva je vlažnim maramicama prešla svaki pedalj Slavnićevog tela, koji se u jednom trenutku i sam bacio na posao. Još da mu Helga oriba nogice, fuj, ovaj se kupa samo maramicama i to samo nedeljom, ovaj čovjek ima strah od vode, samo su neki od komentara šokiranih korisnika koji su se oglasili na društvenim mrežama. Podsjeti mu, učesnik realitija, zadruga, Zvezdan Slavnić, prevario je svoju dugogodišnju partnerku Anu Ćurčić sa 23 godine mlađom Anđelom Đuričić, a potom je nedavno i nju prevario sa starletom Majom Marinković. Da bi se sada ponovo vratio Anđeli,